Dan nakon izbora u Vukovaru sve je po starom. Nezaposlenost rekordna, plaće najniže, a cijene previsoke. Sve je ostalo isto. Što bi Vukovaru trebalo pa da krene na bolje? Pa više radnih mjesta. Sastav gradskog vijeća gotovo je isti kao prije izbora. 13 mjesta imaju SDP i HNS-a, 9 HDZ, pa će prevagu dati SDSS-ovih 5 vijećnika ili HSP dr. Ante Starčević sa svoja 3. No građani imaju druge brige. Vukovarce ne zanima tko će u gradskom vijeću biti jabuka, a tko kruška, ni tko će se s kime miješati. Njih zanima da si ovo mogu priuštiti. Ovdje HDZ više nema šta tražiti. Ja nisam za SDP i ne sviđa mi se. SDP je sinoć slavio, no bez partnera njihov će gradonačelnik, kao i prije izbora, imati suparnike u vijeću, dok gradonačelnik Pinjuk, kojeg zbog prijetnji smrću u izbornoj kampanji čuva policija, za pregovarački stol poziva pravaše, ali i Srbe, slično kao i HDZ. Imam i vjere i povjerenja u ove dvije političke opcije koje su ostale, da jednostavno neće reći građanima ne i da ćemo uspjeti formirati jedno gradsko vijeće. Oni su nam prirodan koalicijski partner, zajedno imamo 12 vijećnika, u prošlom mandatu smo imali zajedno 13. Međustranačka trgovina tako je već počela. Mi s nijednom strankom nećemo ići u koaliciju, ali smo mi jedna stranka koja je napravila strateški plan razvoja grada Vukovara. Od koje će stranke taj strateški plan biti podržan, s tom strankom mi možemo surađivati. Nijedna stranka bez nas u gradu Vukovar neće formirati ponovo, moći formirati vlast. To je za nas sigurno važno. A Vukovarcima je najvažnije da im se obnove radna mjesta i grad. Popravak cesta, plaćaju im druge županije, a njihov novac potrošen je na politička prepucavanja i jednu od najprljavijih izbornih kampanja do sada.